Kad govorimo o tome, mi smo ozbiljni ljudi i ne želimo da varamo narod. Znači, ako je reč o nekom kandidatu, taj kandidat svakako treba da bude predsjednik Srpske napredne stranke, imajući u vidu da je i prošli put on bio naš zajednički predsjednički kandidat. Ali, još jednom ponavljam, ta tema nije bila sada na dnevnom redu u smislu odlučivanja. Rečeno je da Aleksandar Vučić je rekao da je važno da mi razvijemo međusobno povjerenje i zajednički rad, da ćemo sigurno nastaviti sa takvim jednim odnosom međusobnog povjerenja i zajedničkog rada i posle sljedećih izbora, a u vreme kada to bude, kada je vreme za donošenje takvih odluka, na nama je da donesemo najbolju moguću odluku kakvu će formu taj zajednički pristup i nastup imati.